Zamislite bojište na kojem roboti spašavaju ranjene vojnike, prenose ogromne terete preko planina, otkrivaju skrivene bombe i izviđaju neprijateljski teritorij bez rizika po jedan ljudski život. Ovo više nije znanstvena fantastika. Diljem svijeta inženjeri razvijaju izvanredne strojeve osmišljene da preuzmu neke od najopasnijih misija s kojima se vojnici ikada suočavali. Evo nekih od najupečatljivijih vojnih robota koji se trenutno razvijaju i uvode u uporabu. Bear, robotski spašavatelj. Jedan od najsnažnijih robotskih spašavatelja ikada izrađenih je robot Bear, kojeg je razvila američka tvrtka Vecna Technologies. Kratica od Battlefield Extraction Assist, robot prvenstveno je dizajnirana za spašavanje ranjenih vojnika iz ratnih zona. Robot je sposoban podići i prenijeti ozlijeđenu osobu tešku do 270 kg, što mu omogućuje evakuaciju ranjenika iz područja koja još mogu biti pod vatrom. Snažni hidraulični pogoni omogućuju stroju da prenosi teške terete na duge udaljenosti bez zamora. Sustav pokretljivosti uključuje 2 para robusnih gusjenica, koje robotu omogućuju penjanje preko ruševina, ostataka i drugih prepreka koje se često nalaze u borbenim okruženjima. Rane verzije Beara upravljale su se daljinski pomoću ljudskih operatera, koji su kroz ugrađene kamere i senzore mogli vidjeti i čuti što se događa. Novija razvojna rješenja uključuju elemente umjetne inteligencije, što robotu omogućuje razumijevanje složenijih naredbi poput kreni na ovu lokaciju ili podigni taj objekt. Ako robot naiđe na poteškoće u izvršavanju zadatka, može zatražiti pomoć operatera. Najnovija verzija također uključuje infracrvene kamere za noćni vid, optičke senzore i mikrofone, što mu omogućuje učinkovito djelovanje čak i u uvjetima slabije vidljivosti. Vision 60, robotski pas. Još jedan izvanredan stroj dolazi od američke robotske tvrtke Ghost Robotics. Njihov robot Vision 60 je iznimno izdržljiva četveronožna robotska platforma dizajnirana za obrambene, sigurnosne i industrijske primjene. Za razliku od tradicionalnih robota s kotačima, Vision 60 se kreće pomoću 4 zglobne noge, što mu omogućuje kretanje po neravnom terenu poput kamenitih površina, stepenica, blata ili snijega. To ga čini posebno korisnim za izviđačke misije u zahtjevnim okruženjima. Robot teži oko 51 kg i može nositi terete do 10 kg. Može se brzo sastaviti ili rastaviti u otprilike 15 minuta, što ga čini praktičnim za brzu primjenu na terenu. Operatori upravljaju robotom pomoću ručnog kontrolera koji podsjeća na kontroler za videoigre. Vision 60 može dosegnuti brzinu do 3 metra u sekundi i raditi otprilike 3 sata, pokrivajući udaljenosti do 10 km s jednim punjenjem. Kamere smještene sprijeda, straga i sa strane omogućuju pregled u 360 stupnjeva, dajući operatorima potpunu sliku okoline robota i poboljšavajući situacijsku svijest tijekom misija. Autonomni izviđački robotski pauk. Istraživači u američkoj vojno-bezbednosnoj laboratoriji US Army Research Laboratory također istražuju razvoj manjih autonomnih robota namijenjenih izviđačkim misijama u složenim okruženjima. Jedan od koncepata u razvoju je robotski izviđač nalik pauku, ponekad nazivan Min Scout. Ova mala robotska platforma namijenjena je radu u okruženjima poput gusto naseljenih gradskih područja, planina, špilja i podzemnih tunela. Opremljena naprednim senzorima, standardnim optičkim kamerama i termalnim sustavima za snimanje, robot bi mogao autonomno navigirati prepoznavajući prepreke i potencijalne prijetnje. Slanjem robotskih izviđača u opasna područja prije ljudskih jedinica, vojni timovi mogli bi prikupiti kritične informacije, smanjujući pritom rizik za vojnike koji djeluju u opasnim uvjetima. Guardbot, amfibijski dron za nadzor. Dok mnogi roboti hodaju ili lete, neki koriste potpuno drugačiji način kretanja. Jedan od najupečatljivijih dizajna je Guardbot, sferični robot razvijen za nadzor i otkrivanje eksploziva.
Guardbot nalikuje velikoj kotrljajućoj kugli s kamerama i senzorima smještenim unutar zatvorene ljuske. Ovaj dizajn omogućuje mu rad i na kopnu i u vodi, što ga čini idealnim za priobalnu patrolu, sigurnost luka i izviđačke misije. Tijekom testiranja, robot je pokazao sposobnost kotrljanja po neravnom terenu, ulaska u vodu, kretanja po njenoj površini i povratka na kopno. Guardbot se može kretati brzinom od otprilike 6,5 km na sat u vodi i do 35 km na sat na kopnu, pri čemu može penjati padine do 30 stupnjeva. Unutar kugle nalaze se mehanizmi za stabilizaciju koji pomiču težište robota, omogućujući kontrolirano kotrljanje naprijed. Pokretan dugotrajnom baterijom tvrtke Eagle Pitcher Technologies, sustav može raditi do 18 sati bez punjenja. Guardbot može djelovati u načinu daljinskog upravljanja ili autonomno. Krećući se gotovo nečujno dok provodi tajni nadzor, prepoznaje opasne materijale ili ispituje sumnjive objekte. Guardian XO robotski egzoskelet. Ne rade svi vojni roboti samostalno. Neki su dizajnirani da povećaju ljudsku snagu, pretvarajući vojnike ili radnike u izuzetno moćne operatore. Jedan takav sustav je Guardian XO, kojeg je razvila tvrtka Sarcos Robotics. Ovaj robotski egzoskelet za cijelo tijelo omogućuje ljudskom operatoru podizanje teških objekata do 90 kg, dok osjeća napor podizanja tek oko 5 kg. Drugim riječima, stroj nosi teret i samog operatora. Guardian XO ima 24 stupnja slobode, što omogućuje prirodno kretanje pri hodanju, podizanju i nošenju opreme. Unatoč njegovoj masivnoj vanjštini, sustav omogućuje korisniku kretanje brzinom hodanja od otprilike 1,3 metra u sekundi. Egzoskelet radi na baterijski sustav koji pruža otprilike 2 sata rada, a baterije se mogu brzo zamijeniti za produljenje radnog vremena. Prema proizvođaču, odjevanje odjela traje samo nekoliko sekundi, a operatori ga mogu naučiti koristiti za samo nekoliko minuta. Big Dog, robotski nosilac tereta. Jedan od najpoznatijih vojnih robota ikada izrađenih je Big Dog, četveronožni robot kojeg je razvila tvrtka Boston Dynamics. Dizajniran kao robotski tovarni mazga, Big Dog je stvoren za nošenje teške opreme preko neravnog terena gdje se vozila s kotačima ne mogu kretati. Robot koristi naprednu dinamičku stabilizaciju kako bi održao ravnotežu, čak i pri hodanju po ledu, kamenju ili strmim padinama. Njegove snažne zglobne noge omogućuju mu preskakanje prepreka, penjanje po neravnom terenu i održavanje stabilnosti čak i kada ga netko gurne ili poremeti. Big Dog je opremljen s otprilike 50 senzora koji prate sve od orijentacije tijela i ubrzanja do kretanja zglobova, hidrauličkog tlaka, temperature motora i sila aktuatora. Ova složena mreža senzora omogućuje računalnom sustavu na brodu precizno upravljanje kretanjem robota. Eagle Prime, borbeni robot. Dok se većina vojnih robota fokusira na praktične uloge na bojištu, neki eksperimentalni strojevi pomiču granice robotike na neobičnije načine. Jedan od najvećih je Eagle Prime, golemi borbeni robot kojeg je stvorila američka tvrtka Megabots. Visok otprilike 5 metara i težak oko 12 tona, Eagle Prime je izvorno izrađen za natjecanja u borbi divovskih robota. Stroj se kreće pomoću gusjenične platforme, a pokreće ga LS3V8 motor od 6,2 litre koji razvija otprilike 430 konjskih snaga. Opremljen je kandžom i lansirnim uređajima za projektile, a upravljaju njime 2 ljudska pilota smještena u kokpitu. Prema izvještajima, projekt je koštao oko $2,3 milijuna. Iako je prvenstveno dizajniran kao zabavni stroj, koncept pokazuje kako bi velike robotske platforme u budućnosti mogle biti prilagođene i za druge svrhe. FLIR Cobra, robotski razminirač. Rukovanje eksplozivom jedna je od najopasnijih zadaća koje obavljaju vojnici, a roboti se sve više koriste za upravljanje tim prijetnjama. U sklopu programa Common Robotic System, HEAVY, CRSH, američka vojska nabavila je 350 FLIR Cobra robotskih sustava koje je razvila tvrtka Endeavour Robotics.
Cobra je robustna gusjenična platforma teška oko 166 kg, sposobna kretanja brzinom do 13 km/h i radnog vijeka od otprilike 10 sati. Robot je opremljen višestrukim HD kamerama i snažnom manipulator rukom sposobnom podići objekte teške do 60 kg. Pomoću sustava daljinskog upravljanja dizajniranog da odolije interferencijama i cyber prijetnjama, operatori mogu sigurno obavljati zadatke poput razminiranja, otkrivanja eksploziva i pregleda sumnjivih vozila ili kontrolnih punktova. Sustav također može otkrivati opasne materijale, uključujući kemijske, biološke, radiološke i nuklearne tvari s sigurne udaljenosti. MUT, robotsko transportno vozilo. Još jedna velika robotska platforma razvijena za bojište je T-360M2 MUT, robotski transportni sustav osmišljen da pomaže vojnicima nošenjem opreme i zaliha. Razvila ga je tvrtka General Dynamics Land Systems, a MUT označava Multi-Utility Tactical Transport. Vozilo se može konfigurirati s kotačima ili gusjenicama i sposobno je prevoziti terete do 433 kg. Osim prijevoza zaliha, platforma se može opremiti strojnicama, mortom kalibra 60 mm ili izviđačkom opremom. Robot također može evakuirati ranjene vojnike, lansirati dronove ili obavljati izviđačke misije. Sa radnim vijekom do 72 sata sustav može prijeći više od 100 km tijekom dugotrajnih misija. Od robotskih sustava za spašavanje i uređaja za razminiranje do autonomnih izviđača i robotskih egzoskeletona, vojna robotika brzo napreduje. Ovi strojevi dizajnirani su za zadatke koji su preopasni, prezahtjevni ili prekomplicirani za same ljudske vojnike. Kako se umjetna inteligencija, senzori i sustavi mobilnosti nastavljaju razvijati, bojište budućnosti sve više bi moglo biti oblikovano strojevima koji rade zajedno s ljudskim operatorima i ponekad umjesto njih.